Ekipa Zmaja iz Buzić Mahale nastavila je sa dobrim partijama u okviru kantonalne nogometne lige Zeničko-Doboljskog kantona. Na krilima dobre igre Mahira Bajrića savladana je ekipa Borca iz Tetova rezultatom 4-1. Zmaj je sa ovom pobjedom ostao u vrhu tabele na trećem mjestu sa 4 boda zaostatka u odnosu na vodeću Fortunu. Liješeva je slavila bitnu pobjedu u gostima i to u Šijama protiv Napretka, bilo je 1-2. Liješeva je sada na četvrtom mjestu sa 7 osvojenih bodova. U narednom 6. kolu Novi Šeher dočekuje Liješevu, dok će ekipa Zmaja gostovati u Varešu.